Sa zadovoljstvom možemo istaknuti da će danas tijekom dana biti 40 izlagača i više od 200 članova, odnosno članica udruga i predstavnika udruga u tijelima, povjerenstvima i savjetima. Sajam udruga svake godine se održava u drugom gradu ili u drugoj općini. Ovogodišnji sajam, po redu već 14. održao se u gradu Oroslavlju. Glavni cilj sajma udruga je okupljanje aktivnih udruga s područja županije, predstavljanje njihovog aktivnog rada te povezivanje i umrežavanje na nekim budućim projektima. Imamo oko 200-tinjak sudionika, što je znatno velik broj i svake godine vidimo povećanje broja prijava ljudi. Također došli su nam i mnogi partneri i dalje iz Krapinsko-zagorske županije, imamo goste iz Zagreba, imamo goste iz Daruvara, Petrinje i Lepoglave. Ovom prigodom udruga Petrožje sa svojim partnerima, sa glavnim organizatorom mrežom udruga Zagor, Mrazom, Regeneratorom, Bumom i uz potporu grada Oroslavlja i Ministarstva za demografiju i socijalnu politiku uspjelo je odraditi i održati ovo divno događanje. Ovo je opet bio jedan festival volontiranja na kojem smo okupili, uključili i okupili na jednom mjestu veliki broj volontera bez kojih ovo ne bi bilo izvedivo. Ovim sajmom vidi se raznolikost i stvaralaštvo udruga i koliko smo zapravo veliki i koliko nas ima. U svakom slučaju ovaj sajam povezuje udruge, udruge imaju priliku umrežavati se, stvarati nove zajedničke projekte, a sve u cilju razvoja svojih lokalnih zajednica. Evo, meni je drago da smo mi kao Bedekovčanska udruga mladih i ove godine sudjelovali u organizaciji sajma udruga Krapinsko-zagorske županije. Zadovoljni smo kako sajam traje, kako se privodi lagano kraju. Ovo je bila jako dobra prilika za iskoristiti za uspostavljanje nekih novih kontakata koje bi možda čak mogli rezultirati nekim projektima. Tako da mislim da je ovo jako dobra stvar koja se evo već 14 godina održava i mislim da bi se trebalo održavati i dalje. Sajmovi poput ovog izuzetno su važni zbog povećanja vidljivosti s obzirom na veliki broj posjetitelja koji su van naše ciljane skupine, znači nisu isključivo mladi, no dalje proširuju informacije i prikazuju šta mi radimo na području informiranja mladih u Hrvatskoj. Ajdeš malo, eto, sad imam dobar kadar. Odlično. Bok ljudi, evo nas na 14. sajmu udruga Krapinsko-zagorske županije. Ove godine po drugi put, ako se ne varam, u Oroslavlju i ima nas jako puno. S moje lijeve strane je Oroslavski trg, čuveni Oro trg, na kojem se nalaze izlagači, njihovi štandovi, ima preko 40 udruga.